Hello, children. Dovardan dieta. I'm Jelica. Ja sam Jelica. I'm your teacher today. Danas sam ja, vaša učiteljica iz engleskog jezika. U lekciji u kojoj ćemo govoriti o hrani. Danas ćemo nabrojiti neke vrste hrane. Sigurna sam da su vama neke riječi već poznate od ranije, ali i neke su vrlo slične hrvatskom jeziku. Isto tako, naučit ćemo govoriti što volimo, a što ne volimo jesti. Za vašu današnju lekciju trebat će vam neki pribor. Dakle, trebat će vam bilježnica iz engleskoga, a notebook, vaša olovka, a pencil, i bojice, crayons. Sjećamo se da smo ove riječi učili s našom učiteljicom kada smo govorili o školskom priboru. So let's start. Sada ćemo slušati i ponavljati riječi za hranu koju vidite na slikama. Sličice će se hrane pojavljivati jedna po jedna. Ja ću govoriti njihove nazive, a vas molim da pažljivo slušate i ponavljate za mnom. Listen and repeat. Slušaj i ponovi. An apple, an orange, a cake, a banana, candies, a pear, a tomato, chips. Znate li što znači ove riječi? Prepoznajete li sličice? Naravno. Sad ćemo ih ponoviti malo i na hrvatskom. An apple, jabuka. An orange, naranča. A cake, kolač. A banana, banana. Candies, bomboni. A pear, kruška. A tomato, rajčica, chips, prženi krumpirići ili chips. Možemo još jednom ponoviti. Ste spremni? Idemo. An apple, an orange, a cake, a banana, candies, a pear, a tomato, chips. Well done! Da bismo provjerili jesmo li zaista zapamtili ove riječi, ja ću ih sada govoriti jednu po jednu, a vi pokazujte na ekranu onu hranu koju čujete. Be careful! Budite pažljivi, jer sada neću sličice čitati po redu. Listen and point. A pear, a cake, a banana, candies, chips. An orange, a tomato, an apple. Very well. Thank you. Idemo još jednom. Pripremite male prstiće. Listen and point. An apple. A cake. A tomato. An orange.
A banana. Candies. Chips. A pear. Very well. Odlično. Sada je red na vas. Let's speak. Sličice će se ponovno pojaviti na ekranu, ali ovoga puta vi trebate reći koja je to sličica. Odgovoriti na moje pitanje what's this? Što je ovo? E pa krenimo. What's this? Što je ovo? That's right. It's a tomato. What's this? Što je ovo? Good. It's an apple. What's this? That's right. It's a candy. Right. Imamo još ovakvih sličica. Idemo pogledati što je još. What's this? Što još imamo? That's right. It's an orange. What's this? Chips. Right. Imate pravo. What's this? A ovo je lako. It's a banana. Very well. I još malo. Još jedno pitanje. What's this? Da ponovimo još ove tri stvari što su nam ostale. What's this? Cakes. Good. What's this? It's a pear. Excellent. Odlično. What's this? That's right. Candies. Sada kad ste naučili sve ove riječi, ili bar se nadamo da smo ih naučili, veliku većinu. Zaigrat ćemo igricu Food Game. Kako ćemo to napraviti? Upišite u tražilicu bit.ly/ i velikim slovima Food prvi razred. Ili skenirajte ovaj QR code. Otvorit će vam se igrica kakvu vidite na ekranu. Vaš je zadatak da spojite zvuk koji čujete sa sličicom hrane. Kada pogodite vrstu hrane koju čujete, par nestaje s ekrana. Igra je gotova kad točno spojite sve parove. Zabavite se, a kad završite ja vas čekam ovdje na istom mjestu. Good luck. Welcome back. Dobrodošli nazad. Jeste se zabavili? Sigurna sam da jeste i da ste pogodili većinu riječi. A sada idemo dalje. Znate, mi smo danas učili dosta riječi vezanih za hranu, ali je sigurno to da ne volimo svi tu hranu. Zapravo, ne volimo svi istu hranu. Zato ćemo danas naučiti reći što volimo. A što ne volimo od ove hrane koju smo danas učili. Sad ću ja najprije vama reći što ja volim, a vi možete ako želite za mnom ponavljati. Sličice će se pokazivati i ja ću govoriti što volim, a vi ponavljajte za mnom. I like bananas. Mm. I like apples. Yummy. I like tomatoes. I like chips. I like oranges. Yummy. And I like pears. Yummy. I like. Sad sam s vama podijelila
moje mišljenje što volim od ove hrane. Još ću jednom ponoviti da vi dobro zapamtite kako se to kaže. A ovaj put ću krenuti od početka. I like oranges. I like chips. I like apples. I like bananas. I like pears. I like tomatoes. Yummy! Sad ćemo vidjeti što naš prijatelj Tom voli. Hi, Tom. Hi. I like banana. I like apples. I like oranges. I like cakes. I like candies. Thank you, Tom. Dakle, Tom nam je rekao što voli. I like. A kako se kaže da nešto ne volimo? I don't like. I don't like. I don't like candies. I don't like cakes. Da vidimo sada koju hranu ne voli naš prijatelj Tom. I don't like tomatoes. I don't like chips. I don't like pears. Nice. Tom nam je rekao što sve voli, a što ne voli. E sada je red na vas. Pogledat ćete sličice i razmislite što od ovoga na slikama vi volite, a što ne volite. Ako hranu koja se pojavi na ekranu volite, reći ćete I like, a ako je ne volite, reći ćete I don't like. Najprije ću ja reći za svaku hranu, je li je volim ili ne volim, a vi onda kažete za sebe. I like apples. I like oranges. I don't like cakes. I like bananas. I don't like candies. I like pears. I like tomatoes. I like chips. Dakle, naučili smo reći koju hranu volimo, a koju ne volimo. Ali što ako vas neko pita, volite li neku hranu? Do you like? Kako ćete odgovoriti? Ako volite, odgovorit ćete sa yes, I do, a ako ne volite, sa no, I don't. Do you like bananas? Yes, I do, ili no, I don't. Do you like apples? Yes, I do, ili no, I don't. Do you like chips? Yes, I do. Ili, no, I don't. Do you like tomatoes? Yes, I do. No, I don't. Do you like candies? Yes, I do. No, I don't. Do you like oranges? Yes, I do. No, I don't. Do you like pears? Yes, I do. No, I don't. Do you like cakes? Yes, I do. No, I don't. Još jednom ćemo vidjeti što Tom voli, a što ne voli. Ako voli hranu za koju ga pitam,
Tom će odgovoriti sa yes, I do, a ako je ne voli, odgovorit će sa no, I don't. Tom, do you like apples? Yes, I do. Do you like chips? No, I don't. Do you like cakes? Yes, I do. Do you like oranges? Yes, I do. Do you like tomatoes? No, I don't. Tom, do you like pears? No, I don't. Do you like candies? Yes, I do. Do you like bananas? Yes, I do. Thank you very much, Tom. It's your turn now. Sada ću vas zamoliti da otvorite bilježnice i nacrtate ovu tablicu. U prvi stupac ćete nacrtati sretnog čovječuljka, a u drugi tužnog. Znate li što oni govore? Smješko naravno kaže yummy, I like, a tuško kaže yuck, I don't like. I like, I don't like. Dakle, ispod smješka ćete nacrtati hranu koju volite. I like. Ne morate nacrtati samo onu hranu koju smo danas učili. Možda znate engleske nazive za još neku hranu koju volite. Nacrtajte i nju. U drugom stupcu nacrtajte hranu koju ne volite. I don't like. Svoj crtež možete pokazati ukućanima i reći im na engleskom što volite, a što ne volite. A možete i snimiti zvučni zapis i poslati ga vašem učitelju ili učiteljici. Sigurna sam da će svima biti drago čuti koju hranu volite, a koju ne volite. I ne zaboravite, I like, I don't like. I na kraju, razmislite koje riječi ste danas naučili. Koliko ste naziva za hranu uspjeli zapamtiti? Glasno izgovorite što vidite na pojedinoj sličici i ako smatrate da ste tu riječ doista naučili, pored nje stavite kvačicu. Ako niste sigurni, uvijek se možete vratiti na bilo koji dio lekcije i ponoviti tu riječ. Bili ste jako vrijedni danas, puno toga smo napravili, puno toga smo naučili i zato ste zaslužili jednu krasnu pjesmicu koja se zove The Food Song. Sada ćete ponovno uzeti vaše tablete i skenirati ovaj QR kod koji će vam pokazati pjesmicu The Food Song. Slušajte je. Možete ponavljati za njima, možete pjevati zajedno s njima, u svakom slučaju se zabavite, slušajući pjesmicu. Sve od mene za danas. Vidimo se u sljedećoj lekciji u kojoj ćemo proširiti naše znanje o hrani. Za sada, doviđenja. Goodbye!